Ovaj video će vam pokazati kako primijeniti postupke oživljavanja s umjetnim disanjem uz korištenje automatskog vanjskog defibrilatora AVD-a. Zastoj srca se može dogoditi bilo kome i bilo gdje. Stoga budite spremni pomoći. Za oživljavanje uz korištenje AVD-a potrebno je pohađati primjereni tečaj. Ako vidite odraslu osobu ili tinejdžera koji je iznenada kolabirao, uvjerite se da je mjesto sigurno, te provjerite reagira li osoba tako da je lagano protresete i glasno pitate jeste li dobro. Ako osoba ne reagira, glasno dozovite nekoga u pomoć. Otvorite dišni put nježnim zabacivanjem glave unazad i odizanjem brade na ovaj način, te provjerite diše li osoba. Gledajte, slušajte i osjećajte diše li osoba normalno kroz 10 sekundi. Ako osoba ne diše ili pak povremeno nepravilno i bučno uzdahne, budite spremni započeti oživljavanje. Pozovite hitnu medicinsku pomoć na broj 194 ili 112 i otiđite po AVD ili pošaljite nekoga po njega. Provodite oživljavanje s umjetnim disanjem dok ne pristigne AVD. Osoba mora biti na tvrdoj podlozi i na leđima. Položite korijen dlana jedne ruke na sredinu prsnog koša, postavite potom dlan druge ruke i isprepletite prste. Nagnite svoja ramena točno iznad prsnog koša, ispružite laktove i odignite prste. Utiskujte brzo i snažno, te dozvolite da se prsni koš vrati u početni položaj prije nego što ponovno izvršite pritisak. Dlanove čitavo vrijeme držite na prsnom košu. Primijenite 30 kompresija, potom primijenite 2 upuha. Otvorite dišni put zabacivanjem glave unazad i odizanjem brade te začepite nosnice. Udahnite normalnu količinu zraka u pluća osobe u trajanju od 1 sekunde. Ponovite upuh još jednom. Nastavite oživljavati u omjeru 30 kompresija naprema 2 upuha. Kada je AVD dostupan, uključite uređaj. Slijedite glasovne upute i postavite samo ljepive elektrode na razotkriveni prsni koš na ovaj način. Neka nitko ne dodiruje osobu tijekom analize ritma. Ako uređaj od vas to zatraži, pritisnite tipku šok, prilikom čega nitko ne smije biti u dodiru s osobom. Nastavite oživljavati u omjeru 30:2, te slijedite upute koje vam daje AVD. Važno, ukoliko AVD ipak ne preporuči isporuku šoka, slijedite upute koje vam daje uređaj. Zaustavite oživljavanje samo ako osoba pokaže očite znakove života, poput disanja ili pokreta, ako mjesto postane opasno, ako ste se umorili do te mjere da više ne možete vršiti oživljavanje, ili ako tim hitne medicinske pomoći dođe i preuzme skrb. Važno, kada nekom pružate prvu pomoć, nastojite koristiti jednokratne rukavice za osobnu zaštitu. Uz AVD se nalazi zaštitna folija, čija se upotreba preporučuje. Posljednji, ali ne i najmanje važan korak. Podijelite ovaj video sa svojim prijateljima, kolegama i poznanicima, te se zajedno prijavite na tečaj kardiopulmonalne reanimacije uz korištenje automatskog vanjskog defibrilatora.